Evo, Paolo, sreli smo te ovdje na glavnom kolodvoru. Dobar dan, Bog. Ako nam se možeš predstaviti i reći nam malo tvoje doživljaje sa jučerašnje utakmice. Ja sam Paolo, inače sam iz Primoštena, kao što možete vi na glavi. To je Šibenska kapa, mi Primoštenci s njom slavimo Gospu Loreta. I eto, jučer smo bili na utakmici, rezultat je 2-2. Mogle biti bolje, mogle biti gore, šta je tu je. Reci mi, šta očekuješ od ove sljedeće utakmice, zadnje protiv Italijana, ili imamo šanse proći dalje ili ne? Pa dobro, vidit ćemo. Treba uvijek vjerovati u svoje, a sad šta Bog da, bit će. Sreli smo te jučer i na ulicama grada. Bio si jedan od najzanimljivijih navijača. Mnogi su te zamijenili skoro sa Joškom Gvardiolom. Sad, tako je rečeno sad. Jedan je Joško Gvardiol. Ajde, lijepo. I reci mi samo, da li planiraš doći na utakmicu sa Italijom? Svakako, samo moram još riješiti karte, ali ako Bog da, doći će i karte na red. Evo ga, vidjeli smo još da si obuko i osim sebe u dres hrvatske reprezentacije i kofer. Jesam, to je da se ne ošteti tijekom transporta, pa malo smo ga zaštitili da ostane u formi dobroj. I evo, za kraj jedna poruka i ne znam, navijačima koji dolaze. Ništa, dođite u šta većem broju, podržite naše vatrene, iznad svih Hrvatska. Idemo!